Na redu je uvaženi zastupnik Ante Kotromanović. Izvolite. Hvala gospodine potpredsjedniče, gospođo premijerko, gospodine potpredsjedniče, kolege saborski zastupnici. Moje pitanje naravno ide našoj premijerki. Od završetka rata do danas prošlo je ravno 14 godina. 14 godina nakon rata mi još nismo otvorili popis, ne znamo točan popis branitelja. 14 godina nakon rata branitelji dalje niču kao gljive poslije kiše. 14 godina nakon rata i ulaskom Hrvatske vojske u NATO danas su neki postali, ne znam, svjesni ili bi oni željeli ostvariti status branitelja. Moje pitanje glasi, gospođo premijerko, imate li namjeru, volju, ako imate, kada i kako mislite srediti registar branitelja na način da se on sredi unutar svog sustava po postrojbama, znači po ratnim postrojbama, desetina, vod, satnija, bojna brigada, ne ovako po bacanom redu, da se točno vidi kada i gdje su bili ljudi i u kojim postrojbama. Druga stvar, da li mislite napraviti kategorizaciju branitelja, jer smo danas stigli do nevjerojatnih 500 tisuća branitelja na način, ja predlažem na primjer jedan, da imamo branitelje prve skupine, znači osobe koje su se jurišale na bunkere, koji su se borile, koji su ranjavani, koji su ginuli, nestajali, znači ljudi koji su se direktno tukli na prvoj crti bojišnice i na primjer branitelje druge skupine, ljude koji nisu prošli ovo što su prošli ovi iz prve skupine, koji su bili po uredima i naprosto to je velika razlika. Tako da ovi iz prve skupine imaju sva prava, invalidnost, pravo na PTSP, pravo na mirovinu kao posljedice rata, udjele, veći sustav bodovanja, naravno jer su oni se tukli za Hrvatsku državu i ginuli. A ovi drugi imaju pravo na čast, zato što su to na jedan način sudjelovali u Domovinskom ratu, ali nikako ne bi mogli imati pravo na mirovinu kao posljedicu rata, na PTSP, zato što naprosto ljudi se nisu nigdje tukli. Evo, to je moje pitanje. Hvala. Zahvaljujem. Odgovor predsjednica Vlade, uvažena gospođo Kosor. Izvolite. Hvala lijepa gospodine potpredsjedniče, poštovani gospodine zastupniče. Vaše pitanje je u suštini pitanje oko registra. Dakle, pitali ste kada ću srediti registar. Moram vas izvijestiti da je registar hrvatskih branitelja iz Domovinskog rata sređen. Znači, registar je popis hrvatskih branitelja, ali u registru su i svi ovi podaci o kojima vi govorite. Dakle, i postrojba i sve ostalo što se tiče na ratni put hrvatskih branitelja, ali i njihov status danas u smislu jesu li hrvatski ratni vojni invalidi ili to nisu. Tako da je registar, ja vas uvjeravam, sređen. Činjenica jest, ja se tu slažem da smo mi registar počeli raditi tek mojim dolaskom u Ministarstvo hrvatskih branitelja. Znači, i za njega je napravljen jedan konačno realni okvir 2005. i meni se činilo uistinu da, i tu se slažem i s vama i sa svima koji o tome govore, da je bilo nevjerojatno da eto toliko godina nakon rata, ako računamo 95., 96., jer se računa i 96., ali treba računati i 98., znači kad je Vukovar, odnosno onaj dio koji je bio okupiran, vraćen i koji je bio pod nadzorom mirovnih snaga, vraćen u ustavno-pravni sustav Republike Hrvatske. Dakle, mi smo tad tek počeli raditi na tim poslovima. Druga je stvar što registar nije javno objavljen. I to je pitanje na koje sam ja dala puno puta odgovore. Naime, prema mišljenju Agencije za osobne podatke taj registar ne može biti objavljen iz puno razloga. I dok se ti razlozi koji leže među ostalim i u hrvatskim zakonima ne promijene, dotle registar neće moći biti objavljen. Znači, radi se o osobnim podacima. Ja sam dobila tumačenje upravo iz te agencije da čak ni objavljivanje bez svih drugih podataka, samo imena i prezimena, ne bi se mogao objaviti bez osobne dozvole svake osobe koja se nalazi u tome popisu. Međutim, vi vjerojatno mislite i na neke druge probleme s kojima se susrećemo. Ja vas pozivam, evo, u suradnji sa ministrom hrvatskih branitelja, gospodinom Ivićem, i kao predsjednik odbora, da se uključite u jednu raspravu koju ćemo otvoriti vezanu za i danas mogućnost stjecanja invaliditeta, ali i na činjenicu da iz nekih razloga postoji mogućnost, vi to najbolje znate, da i danas neki ljudi dobiju status hrvatskoga branitelja. Ja mislim da je ovo 2009. da bismo mi
tu priču trebali završiti i učiniti sve da oni koji imaju potrebe dobiju potporu države i državnog proračuna. Tu prije svega mislim na hrvatske ratne vojne invalide, a za sve druge da nastavimo snažno razvijati naše programe zapošljavanja. Znači za hrvatske branitelje koji to mogu, koji to žele, znači prekvalifikacije, zapošljavanja, jer ponavljam i s time ću završiti, hrvatski branitelji apsolutno zaslužuju potporu svake Vlade i svakog Hrvatskog sabora, jer bez njih ne bi bilo slobodne Hrvatske, niti bi Hrvatska danas bila članica NATO saveza, niti bila na putu da završi pregovore za ulazak u Europsku uniju. I mi to moramo vrednovati i cijeniti. Zahvaljujem. Komentar uvaženi zastupnik Ante Kotromanović. Izvolite. Ja nisam siguran da ste me dobro razumjeli. Znači, registar branitelja je kakav je ovakav, ali ja želim da se unutra, ako se postoji mogućnost, a postoji mogućnost zato što vi imate apsolutnu moć, vi ste šefica, da se on unutra napravi tako po ratnim brigadama, da točno stavi ljude tamo gdje pripadaju. Sad to nije, to je sad po abecednom redu od A do zadnjeg slova abecedi, to za mene tako nije baš najbolje napravljeno. Niste mi odgovorili na kategorizaciju branitelja, to mi je vrlo bitnije. Bitnije nego ovo prvo. Da odvojimo one ljude koji su ratovali od onih ljudi koji nisu. Da ovi ljudi koji su ratovali imaju sva prava, a ovi ljudi koji nisu da nemaju ta prava. Mi danas možemo puno štedjeti. U ovoj odurnoj gospodarskoj situaciji možemo puno štedjeti samo na takav način. Ako to učinite, ja vas uvjeravam, bit ćete junakinja za sve nas prve branitelje. Ako to ne učinite, onda ja ću smatrati da podržavate ovakvo stanje i izrazit ću se vojničkim rječnikom, bit ćete i vi zapovjedno odgovorni za nečinjenje određenih stvari. Hvala lijepo. Zahvaljujem.